Glava 23. Ne iznosi lažnih glasova. Ne pristaj s bezbožnikom da svjedočiš krivo. Ne idi za množinom na zlo i ne govori na sudu povodeći se za većim brojem da se izvrne pravda. Siromahu u parnici njegovoj ne gledaj što je siromah. Ako naiđeš na vola neprijatelja svojega ili na magarca njegova gdje je zalutao, odvedi ga k njemu. Ako vidiš gdje je nenavidniku tvojem pao magarac pod teretom svojim, nemoj da ga ostaviš nego mu pomozi. Nemoj izvrnuti pravde siromahu svojemu u parnici njegovoj. Riječi lažne kloni se i bezazlenoga i pravoga nemoj ubiti jer neću opravdati bezbožnika. Ne uzimaj poklona jer poklon zašljepljuje okate i izvrće riječi pravima. Došljaka ne cvijeli, jer vi znate kaka je duša došljaku, jer ste bili došljaci u zemlji egipatskoj. 6 godina zasijavaj zemlju svoju i sabiraj rod njezin, a 7. godine ostavi je, neka počine, da jedu siromasi naroda tvojega, a što iza njih ostane, neka jedu zvijeri poljske. Tako radi i s vinogradom svojim i s maslinikom svojim. 6 dana radi poslove svoje, a u 7. dan počini da se odmori vo tvoj i magarac tvoj i da odahne sin robinje tvoje i došljak. Držite se svega što sam vam kazao. Ne pominjite imena bogova tuđih da se ne čuje iz usta vaših. 3 puta preko godine svetkuj mi. Praznik presnije hljebova drži. 7 dana jedi hljebove prijesne, kao što sam ti zapovjedio za vrijeme mjeseca Abiba, jer si tada izašao iz Egipta i nitko da ne izađe predame prazan. I praznik žetve prvina od truda tvojega što posiješ u polju svojem, i praznik berbe na svršetku svake godine kad sabereš trud svoj s njive. 3 puta preko godine sve muškinje tvoje da izlazi pred Gospoda Boga. Krvi od žrtve moje ne prinosi uz hljebove kisele i pretili na praznika mojega da ne prenoći do jutra. Prvine od prvoga roda zemlje svoje donesi u kuću Gospoda Boga svojega. Nemoj kuhati jagnjeta u mlijeku majke njegove. Evo, ja šaljem anđela svojega pred tobom da te čuva na putu i da te odvede na mjesto koje sam ti pripravio. Čuvaj ga se i slušaj ga. Nemoj da ga rasrdiš, jer vam neće oprostiti grijeha, jer je moje ime na njemu. Nego ako ga dobro uzaslušaš i ustvoriš sve što kažem, ja ću biti neprijatelj tvojim neprijateljima i protivnik tvojim protivnicima. Jer će anđeo moj ići pred tobom i odvest će te u zemlju Amorejsku i Hetejsku i Ferezejsku i Hananejsku i Hevejsku i Jebuzejsku i ja ću ih istrijebiti. Nemoj se klanjati bogovima njihovim niti im služiti, ni činiti što oni čine, nego ih sasvim obori i likove njihove sasvim izlomi. I služite Gospodu Bogu svojemu i on će blagosloviti hljeb tvoj i vodu tvoju. I uklonit ću bolest između vas. Neće biti pometkinje ni nerotkinje u zemlji tvojoj, i broj dana tvojih napunit ću. Pustit ću strah svoj pred tobom i uplašit ću svaki narod na koji dođeš i obratit ću k tebi pleći svih neprijatelja tvojih. Poslaću i stršljene pred tobom da tjeraju Heveje, Hananeje i Heteje ispred tebe. Neću ih otjerati ispred tebe za 1 godinu, da ne opusti zemlja i da se zvijerje poljsko ne namnoži na tebe. Pomalo ću ih odgoniti ispred tebe, dokle se ne namnožiš i zauzmeš zemlju. I postavit ću međe tvoje od mora crvenoga do mora filistejskoga i od pustinje do rijeke, jer ću vama u ruke dati one koji žive u onoj zemlji, da ih otjeraš ispred sebe. Nemoj hvatati vjere s njima, ni s bogovima njihovim. Neka ne sjede u zemlji tvojoj da te ne navrate da se ogriješiš o mene, jer bi služio bogovima njihovim i to bi ti bila zamka.